Bog svima dragi moji, ja sam Ivana Plehinger, dobrodošli u ovu srijedu na moj YouTube kanal. Nedavno sam razgovarala s jednom mojom dragom kolegicom iz Austrije, zove se Monika. Pričala mi je kako je bila prije nekog vremena u mjestu u kojem je bila 5 godina i kako se tamo sve promijenilo, kako su izrasle neke nove zgrade i kako je to mjesto sada toliko ljepše i toliko je uređeno. Uglavnom nije se mogla prestati diviti šta se u tome mjestu dogodilo unazad 5 godina. I počeli smo onda raspravljati o tome kako zapravo dok se takve stvari događaju u našim gradovima i mjestima, vrlo smo nestrpljivi. Znači, pa ti je buka, pa su ovdje neke skele, pa se nešto kopa, pa se buši i nikako ne možeš dočekati da to sve skupa bude gotovo, zar ne? Pa ne znam, s prometom se događa neka drama i tako dalje. Međutim, kad to sve skupa bude gotovo, dakle kad se dogodi da se samo pojaviš tamo i vidiš taj napredak, uživaš u tome. Slične se stvari događaju u našim životima. Dok mi napredujemo, teško je biti strpljiv. Dok gledaš sebe kako napreduješ iz dana u dan, pa se događaju nekakve turbulencije, pa nešto po sebi bušiš, istražuješ, ideš ovdje na seminare, čitaš različite knjige, mijenjaš se i rasteš i ne daješ si zapravo za pravo da rasteš, nego si nestrpljiv tim svojim rastom i nikako ne možeš dočekati kad ću već znati sve ono što trebam znati. I tako dalje. Inače, jasno vam je svima da nikad ne možeš znati sve ono što trebaš znati, da je učenje nešto što je cijeloživotno učenje i taj naš rast je cijeloživotni rast. Međutim, zanima me, kad sada razmislite gdje ste danas i gdje ste bili prije recimo 5 godina, jel vidite napredak? Dakle, što bi vam rekao neko ko vas vidi danas, a nije vas vidio 5 godina? Koliko bi vas pohvalio, kako ste narasli kao osoba, koliko ste se promijenili, koliko ste bolji ljudi u ovih 5 godina, koliko se trudite svaki dan biti bolji čovjek no što ste jučer. A znam da se trudite upravo zato što ste na ovom kanalu, jer vas ja cijelo vrijeme potičem na to da to radimo zajedno. I kad sam razmišljala o tome, koliko smo, mislim i sama iz moje perspektive, dakle koliko nekad budem nestrpljiva što imam dojam da nisam još naučila sve što želim znati, da nisam još pogledala i proučila ovo ili ono, dakle ne možeš proučiti sve što želiš sada, nego ono što možeš, dakle pošto učimo čitav svoj život, jel tako? Ali ono što možeš je samom sebi priznati taj napredak. Jeste svjesni toga koliko ste napredovali? Jeste svjesni toga što ste sve napravili, primjerice, u godinu dana, u 2 godine, u 5 godina, koliko ste se promijenili, kolike ste možda druge ljudi potaknuli na to da se promijene, kolikim ste ljudima pomogli da rastu, kolikim ste ljudima pomogli jednostavno taj dan kad ste ih susreli i nešto im lijepo rekli. Jeste li ikad sami sebi priznali bravo u što si se pretvorila? Jeste li? Jer zapravo je puno manje važno to što će ti to možda reći, ne znam, prijatelj ili partner ili neko deseti. Najvažnije je to da mi sami sebi priznamo vlastiti napredak, da sami sebe pogledamo očima od prije 5 godina i očima od danas i da si kažemo čovječe šta si napravila, bravo, svaka ti čast. Baš te rečenice, bravo, svaka ti čast, vas molim da sami za sebe napišete u komentarima. Koliko god da će vam to mnogima biti izlazak iz zone ugode, jer nam nije lako same sebe pohvaliti. Ali molim vas, napišite ono što ste bili prije godinu, 2, 3, 5 i u što ste se pretvorili danas. Molim vas, dajte sami sebi priznanje, jer to tako zaslužujete. Ja sam tako ponosna na vas. Evo, ako vam niko nije ništa rekao u tome smjeru, ja sam ponosna na vas. Što ste mi ovdje iz srijede u srijedu i što se trudite sa mnom da svi budemo bolji ljudi. Jer zamislite kakav će biti ovaj svijet ako na takav način budemo odgajali vlastitu djecu. Da budu bolji ljudi iz dana u dan i da rade bolje stvari iz dana u dan. I zamislite kakav će onda biti svijet kad oni svoju djecu budu odgajali na takav način.
molim vas, dajte sami sebi priznanje koliko ste napredovali, koliko ste fantastični, jer to stvarno zaslužujete. Ako vam to još do sada niko nije rekao, onda vas molim, tek tada napišite sami sebi bravo. Što si od osobe koja si bila te i te godine u takvom i takvom stanju došla do toga da sada si ovakva i ovakva i baš sam ponosna na tebe. Jako se veselim svakom od vaših komentara. Ako bude zanimljivih komentara koji pokazuju veliki napredak, vrlo rado ću ih istaknuti možda u nekom od idućih videa, jer nije loše pohvaliti se. U riječi pohvaliti se stoji riječ hvala, a svi znate koliko je moćna riječ hvala, jel tako? Ajmo se pohvaliti jedni drugima i nagraditi napredak koji smo pokazali svi u zadnje vrijeme, koliko god da to možda bilo i kratko vrijeme ili dugo vrijeme, uopće nije važno, važan je napredak. I za to vam ja svima ovako plješćem i nazdravljam ovako, mada nemam nikakvu čašu šampanjske ništa, ali nazdravljam vam na to. I naravno, svima vam kao i uvijek želim svako dobro. I spoznaju da je uvijek samo dobro, dragi moji, ispred svih nas. Jer je. Vidimo se iduću srijedu. Šaljem vam svima veliku pusu. Bok! Dragi moji, ako vam se svidio ovaj video, stisnite like i dijelite ga onima koje volite. Pretplatite se i na moj kanal, to ne košta ništa naravno. I ajmo se družiti i na drugim društvenim mrežama, pronađite me i na Instagramu i na Facebooku, a i vidimo se ovdje svaku srijedu. Bok!